Biće veliko zadovoljstvo vam predstaviti moj band Dilema, molim vas i naviti pjesak za njih. Da čujem pjesmu.
najlepših pjesama čujemo. Večeras za vas klavijatura Josip. Molim vas, ovo je čovjek koji svira cijeli život. Znamo se cijeli život, uživamo, evo da nas smo na pozornici. Molim vas, bas gitara za ona prijatelja. Josip! Dragi moj prijatelj, sa ona. Dobro da nekoga čovjeka, ono sve, ono, baš